Nacionalni park Krka. Krka je sedmi nacionalni park u Hrvatskoj, poznat po velikom broju jezera i slapova. Dobio je ime po rijeci Krki, koja je dio parka. Nacionalni park je lociran u središnjoj Dalmaciji, nizvodno od Miljevaca, a samo par kilometara sjeveroistočno od grada Šibenika. Obuhvaća područje uz rijeku Krku, koja izvira u podnožju planine Dinare kod Knina. Teče kroz kanjon dug 75 km, protiče kroz Prokljansko jezero te utječe u Šibenski zaljev. Prostire se na 142 kvadratna kilometra, od kojih 25,6 kvadratnih kilometara čini vodena površina. Rijeka Krka danas ima 7 sedrenih slapova i njezine ljepote predstavljaju prirodni krški fenomen, koji se preporučuje posjetiti u proljeće i ljeti, jer je tada u punom sjaju, a možete se i osježiti u čistoj vodi. Jedan za drugim polako se spuštamo prema Buku. Istražujemo sve što vidim. Prvi od 7 slapova na toku rijeke Krke je Bilušića Buk. Nalazi se stisnut u kanjonu oko 16 km nizvodno od izvorišta, odnosno 9 km nizvodno od Knina. Jako okrnjen i danas je vrlo bučan i privlačan, jer je jedini na koji ne utječe energetsko iskorištavanje vode rijeke. Slapište je okruženo bujnim submediteranskim raslinjem i gustim vrbicima. Brljan, najljepši u proljeće kada za zeleno, a bujna vegetacija još ne zakrili sedrene kaskade. 2 km nizvodno od Bilušića Buka, na izlazu iz kanjona, Krka se proširuje u 400 metara široko i 1300 metara dugo Čorića jezero ili Brljansko jezero. Burnu, vraćamo se u daleku povijest. Skriven u njedrima Dalmatinske zagore, u kamenu i kršu, obrastao surovom makijom, nalazi se biser antičke povijesti, rimski vojni logor Burnum. Sagrađen je na prijelazu iz stare u novu eru, na položaju iz kojeg nazire prijelaz preko rijeke Krke. Burnum je bio sjedište 11. legije rimske vojske. Ovo su još ostaci Burnuma. Rošnjak je najniži Krkin slap. Ljudska ruka ga nije takla te je dostupan samo pogledu. Rošnjak u toplom dijelu godine nema vode. Kacige na glave. Uz tok rijeke Krke stotinjak je špilja i jama, od kojih se 40 nalazi na području Nacionalnog parka Krka. Od ostalih speleoloških objekata u blizini Nacionalnog parka Krka ističu se Stara Jametina i Martina jama. Krećemo prema špiljama. Teren je zahtjevan kao što se i vidi. Nepristupačan, ali se uspijevamo probiti. Najduže špilje nalaze se u okruženju Miljatka slap, od 5 poznatih izvor špilja. Miljatka 1, 2, 3, 4, 5. Najveća među njima je Miljatka 2. Smještena je na desnoj obali rijeke, 100 metara nizvodno od slapa. Sa nama je gospodin Branko Jažić, čovjek koji je prvi otkrio čovječu ribicu u Nacionalnom parku Krka 1989. godine u ovoj ovdje špili Miljatska 2. A kako ste našli čovječu ribicu? Nisam bio sam ja, bilo nas je troje. Bio je pokojni prijatelj moj geolog Ozren Lukić i moj sin Vedan Jalžić i mi smo zajedno došli do tog prvog podzemnog jezera i u vodi smo vidjeli prve primjerke čovječe ribice, njih 3, i vidjeli smo i druge podzemne životinje koje obitavaju u tom podzemnom jezeru. Jeste vi ronili u tom jezeru? Nakon toga, kasnije, kad smo počeli istraživati špilju sustavno za potrebe nacionalnog parka, onda smo, moj prijatelj Daniel Lukačić i ja, preronili taj prvi sifon. On neki put se otvori, znači za niskih voda ne moraš ronit, ali moraš plivat i to negdje u dužini od 200 metara i onda opet dođeš do drugog sifona koji je dubok negdje 12 metara, dugačak oko 100 metara i onda treći sifon
pa onda četvrti sifon, pa peti sifon i napokon šesti sifon, gdje je špilja dosiže dužinu od 2500 metara. Dakle, dalje nismo išli, špilja nije u potpunosti istražena i nadamo se da ćemo uskoro, vjerojatno već iduće godine, nastaviti istraživanje sa našim prijateljima iz Francuske koji posjeduju kvalitetnu opremu za ronjenje sa zatvorenim krugom. To znači da vi niste istražili cijelu ovu špilju? Da. Upravo tako. Došli smo do tog šestog sifona. Tu smo zaronili dokle smo mogli, dokle je bilo Ariandine niti. Kad smo potrošili nit, znači morali smo se osigurati put sa tom niti da se znamo vratiti natrag. I kad smo došli do kraja niti, tu je naše istraživanje bilo završeno. I naredno istraživanje bude napravljeno, nadam se, iduće godine. A zašto baš iduće godine? To ti ovisi o ekipi, ovisi o novcima. Dakle, ekipa koja bi došla u pomoć, oni su vrhunski, svjetski poznati, priznati ronioci. Oni dolaze iz Francuske, imaju posebnu opremu za ronjenje i mogu roniti jako dugo i duboko, da ne moraju mijenjati boce. Nama je uvijek bio problem prenositi boce za zrakom od ulaza tako daleko u špilju, gdje ti moraš na nekim mjestima koristiti i uže i tehniku penjenja i spuštanja po užetu, znači jako je teško fizički to odraditi. Osim toga, u sifonima iza ovog prvog jezera nedostaje zrak. Tamo se javlja jako velika koncentracija ugljičnog dioksida, teško je disati i moraš sve raditi jako polagano i brzo se umoriš i nelagodno se osjećaš. Tako da je istraživanje jako zahtjevno. Koliko godina istraživanje? Pa mi smo počeli 89. godine i traje to sve do danas, neovisno o tome koliko ljudi imaju volje, koliko se na neki način oprema poboljša pa daje mogućnosti da ideš dalje. A uglavnom, eto, gotovo svake godine dođemo u ovo područje ili u Miljacku 2 ili Miljacku 1. Ove godine smo radili nova istraživanja u Miljacki 1 i tamo smo evo, do sad istražili oko 1500 metara kanala i ide dalje sifon je tamo dug jezero podzemno 300 metara i nismo došli do kraja. Ali tamo je dubina nešto veća, tamo je dubina do koje smo stigli već kanal je potopljen na 20 metara dubine. Znači, oprema za daljnje napredovanje mora biti još složenija, treba donesti podvodne skutere da se brzo možeš kretati, jer brzo potrošiš zrak u bocama i onda se moraš vratiti nazad. Nalazimo se u špilji Miljacka 2. Krećemo u avanturu. Istraživači moraju biti spretni i okretni. Nije lako. Čovječa ribica Proteus sanguinus endemi dinarskog krša. U Nacionalnom parku Krke otkrivena je 1989. godine u špilji Miljacka 2, a danas se zna da obitava 4 speleološke objekte na području parka. Tijelo joj je nježno, duguljasto, bijele boje bez pigmenta, iako ima bijelo-crvenkastu nijansu zbog potkožnih kapilara. Glava je produljena s okruglastom njuškom, a oči su zakrljale i skrivene pod kožom. Noge su kratke, tanke, prednje s 3, a zadnje s 2 slabo razvijena prsta. Na spljoštenom repu, koji izrazito kraći u tijela, očljiva je kožna peraja. Diše plućima. Dugovječne su jer u podzemnim vodama nema grabežljivaca kojih mogu ugroziti i živi do 70 godina. Čovječa ribica zakonom o zaštiti prirode strogo je zaštićena. Nalazimo se u špilji Miljacka 4. Dobio sam zadatak. Analizu vode.
U koritu rijeke između visokih stijena obraslih bujnim raslinjem nalazi se Miljacka slap. Sastoji se od triju većih i brojnih manjih sedrenih stepenica ukupne visine 23,8 metara. Hidroelektrana Miljacka, najveća je hidroelektrana na rijeci Krki. Njezina izgradnja započela je 1904. godine. Puštena je u pogon u travnju 1906. godine, prvi agregat, a u konačnom opsegu 1907. godine do 1910. godine bila je najsnažnija hidroelektrana u Europi. Manojlovački slap, treći najviši po mnogima i najljepši slap rijeke Krke. Slap se sastoji od niza sedrenih barijera ukupne visine 59,6 metara, s najvećom barijerom visine 32,2 metra. Dužina slapa je oko 500, a širina oko 80 metara. Jednom kad posjetitelj vidi ovaj najviši i kako mnogi kažu najljepši slap u svoj njegovoj raskoši, nosit će ga u sebi kao jednu od najdomljivijih prirodnih ljepota. Nečvan se nalazi na samome rubu uz lijevu obalu kanjona rijeke Krke. Njegovi prvi gospodari bili su Nelipići, vlasnici čitavog Prominsko-Miljevačkog kraja. U njihovu vlasništvu je bio do 1421. godine, a nakon toga dolazi u posjed plemičke obitelji Martinušić. Početkom 16. stoljeća Nečvan osvajaju Turci, u čijim rukama ostaje sve do 1688. godine. Turci su u utvrdu doveli vojnu posadu i pretvorili je u sjedište Nahije, a potom Sandžakata i Kadiluka Krčkoga. Trošanj, poznati kao Čučevo, a njegovi vladari bili su hrvatski knezovi Šubići. Dvije utvrde povezivao je drveni most, koji je zbog svoje strateške važnosti sredinom 17. stoljeća srušio Don Stjepan Sorić prilikom oslobađanja od Turaka. Iza mojih leđa nalazi se utvrda Bogoćini. Nije poznato od koju se gradio, ali vjerojatno je bila vlasništvo obitelji Nelipić. Prvi poznati vlasnici su bili obitelj Martinušić. Utvrda ima nepravilan kružni oblik dimenzija 30 x 32 metra. U utvrdi se pristupalo sa sjeveroistočne strane gdje su bila glavna vrata i klesano kamenje. Turci su osvojili utvrdu 1522. godine i vjerojatno je porušili. Danas su ostali samo ostaci utvrde. Podno utvrde u 16. stoljeću nalazile su se pilane na vodeni pogon koje su bile u vlasništvu obitelji Martinušić. Vožnja kanjonom, pogled na rijeku, Litice, zaista je predivno. Očaravajuća ljepota. Vožnja brodom posjetiteljima je najatraktivniji izlet. Dolazimo pred manastir Krka. Manastir okružuje prekrasna priroda. Duhovno središte pravoslavnih vjernika, manastir Krka nalazi se u Dragi na samoj rijeci Krki, 3,5 km istočno od Kistanja. Uz njega se nalazi crkva, sagrađena u bizantskom stilu. Ispod crkve nalaze se starorimske katakombe, koje su otvorene za posjetitelje. Rijeka Krka, po kojoj je manastir dobio ime, u ovom dijelu svoga toka obilo je biljnim i životinskim vrstama, koje bujaju svojom puninom zahvaljujući vodi što im daje život i miru koji imaju zbog nenazožnosti čovjeka. Susret s patrijarhom. Glavna crkva manastira Krka je sagrađena iznad katakombi. Katakombe su zapravo nalik na pećine, ali se do dana današnjeg nije otkrila njihova primarna namjena. Jedno je sigurno, katakombe su bile bogate različitim predmetima, za koje je otkriveno da datiraju još iz doba kada su ovo područje naseljavali stari Rimljani. A otkrivene su i brojne grobnice, koje datiraju iz ranokršćanskog perioda. Smatra se da su ove katakombe mogle služiti za propovijedanje kršćanstva, ali postoji tumačenje i da su služile za skrivanje od turskih osvajača, kako bi monarsi u njima mogli obavljati kršćanske obrede. Vrijeme je za igru pa nastavljamo dalje. Koji pogled? Kaskade koje je narod od milja nazvao ogrlice. Ali pota. Izgleda veličanstveno. Pješačke staze i vidikovci Nacionalnog parka Krka omogućuju istinski doživljaj svim osjetilima prirode i njezinih očaravajućih krajolika.
neposredan uvid u bogatstvo flore i faune, vodenih i kopnenih staništa. Nalazimo se u Oziđanoj pećini. Ime je dobilo po suhozidu na njezinom ulazu. Špilja je jednostavnog oblika, duga 59, široka od 5 do 7, visoka oko 2,5 metara. Čovjek je u pećini bio neprekidno prisutan u razdoblju od 5000 do 1500 godina prije Krista. U pećini je uređena arheološka zbirka. U špilji su pronađena dva dječja kostura u raki zgrčena na desni bok kao u dijete u utrobi majke. U Nacionalnom parku Krka posjetiteljima je dopušteno kupanje na posebno označenim i za to predviđenim mjestima. Zabranjeno je ronjenje i lov ribe podvodnom puškom, rekreacijski ribolov bez dozvole, loviti, hvatati, rastjerivati ili uznemiravati divljač ili druge životinjske vrste, branje i oštećivanje autohtonog bilja, razbijanje i oštećivanje sedre, snimanje za komercijalne svrhe, bez odobrenja, prometovanje motornim vozilima bez odobrenja cestama na kojima je promet zabranjen ili ograničen, kampiranje i loženje vatre izvan označenih mjesta, odlaganje smeća i onečišćivanje izvora i vodotoka te kretanje po sedrenim barijerama izvan dopuštenih staza i voditi pse bez povodica. Oko 14 km nizvodno od Miljacka slapa nalazi se Roški slap. Šesti i pretposljednji slap na rijeci Krki. Ime je dobio po gradini Rog koje se danas jedva naziru tragovi. Kanjon se u ovom dijelu širi u obliku ljevka. Početak sedrene barijere čini niz malih kaskadica, u narodu zvane ogrlice. Glavni slap se nalazi na kraju barijere gdje se Krka u širokoj lepezi 15 metara duboko ruši u Visovačko jezero. Od sedrenih oblika na slapu nalazimo špilje, brade, pragove, barijerice i čunjeve. Čunjevi se javljaju u podnožju glavnog slapa i predstavljaju specifičnost Roškog slapa. Zahvaljujući položaju i velikom broju različitih staništa uz rijeku Krku nalazi se izuzetno raznolik i slikovit biljni svijet sa 1022 svojte. Na desnoj obali 1910. godine izgrađena je protočna hidroelektrana Roški slap. Preko slapa prelazi cesta još od rimskih vremena. Na obije strane rijeke nalaze se brojni mlinovi, od kojih su neki obnovljeni i vraćani u izvornu funkciju. Napokon Visovac. Za posjećivanje Visovca organizirani su izleti brodom sa Skradinskog buka, Stinica i Remetića. Posjet Visovcu uključuje razgledavanje otočića, Franjevačkog samostana, crkve i muzeja u trajanju od pola sata. Usred jezera rijeke Krke, nakon njezina mučnog proboja, smjestio se otočić i na njemu drevni samostan, Visovac. Gore beskrajni obzor, plavetnilo u koje se zabadaju sive klisure, kamen protkan zelenim krošnjama stabala, a u sredini glatka plavo-zelena površina vode s odsjajem vrba, čempresa i jablana. Nije čudno da se na tom osamljenom otočiću začela spokojna molitva. Otok Visovac ubraja se u najvažnije prirodne i kulturne vrijednosti Republike Hrvatske. Na njemu se od 1445. godine nalazi Franjevački samostan Majke Milosti i crkva Gospe Visovačke, koji s prekrasnim krajobrazom Visovačkog jezera čine jedinstvenu ambijentalnu cjelinu. Samostan posjeduje važnu arheološku zbirku, zbirku povijesnog crkvenog ruha i posuđa te bogatu knjižnicu s više povijesnih rukopisa, vrijednih knjiga i inkunabula. Zbog stoljetnog štovanja Majke Božije nazivaju ga Gospinim otokom. Visovac je oduvijek privlačio hodočasnike, koji danas organizirano hodočaste koristit će izletničke brodove Nacionalnog parka Krka. Životinjski svijet vrlo je bogat i raznolik. S brojnim endemičnim, rijetkim i ugroženim svojtama, što rijeku Krku svrstava među najvrijednije prirodne cjeline u Hrvatskoj i Europi. Koji pogled! Ovaj dio kanjona zove se Među gredama.
Ja uživam. Lipi moj kraju. Ovo je jedan od najljepših vidikovaca i zove se Rogovo. Ključica! Ključica je najveća i najočuvanija srednjovjekovna utvrda na prostoru Nacionalnog parka Krka. Nalazimo se iznad jezera Torak. Kraj izvora Torak nalazi se špilja koja je potopljena na jedan vrlo čudan način. Rastom sedenih barijera na Skradinskom bugu digla se razina jezera i potopila špilju. U špilji se nalazi najveća kolonija špiljskog cjevaša Marifugije, jedinog na svijetu. U špilji obitava čovječa ribica Endem dinarida. Nađena je samo u 4 špilje na području nacionalnog parka. Gume napumpane, bicikle spremne, kacige na glave i krećemo od Skradinskog mosta do Skradinskog buka. Stazu dužine 4 km prošli smo bez problema. Kod nas vrijedi ona. U zdravom tijelu, zdrav duh. Skradinski buk je posljednja, 7. najduža sedrena barijera na rijeci Krki. Nalazi se oko 13 km nizvodno od Roškog slapa, odnosno ukupno 49 km nizvodno od izvora. Preko rijeke izgrađena je pješačka staza. Tijekom obilaska staze u svega 60 minuta laganoga hoda u dubokom hladu bujnog mediteranskog i submediteranskog raslinja posjetitelj uživa u čarobnim zvukovima, svjetlima, bojama. Cijeli nacionalni park smo vidjeli, istinski doživjeli, zavoljeli i ponešto naučili. Od sedrenih oblika u gornjem dijelu slapa nalazimo pragove, sedrene otočiće, zastore i barijerice, a u donjem dijelu polušpilje, špilje i brade. Hidroelektrana Jaruga je izgrađena davne 1895. godine, te je sukladno tome bila druga najstarija hidroelektrana na svijetu i prva u Europi. U pogon je puštena 28. kolovoza 1895. Dva dana nakon najstarije hidroelektrane na rijeci Niagari, koja je izgrađena po Teslinom patentu. Njena proizvodnja električne energije u početku se koristila za javnu rasvjetu grada Šibenika. U doba kada su veliki gradovi poput Londona i Rima imali jednofazne sustave, Šibenik je imao dvofazni sustav Krka-Šibenik. To je bio prvi cjeloviti hrvatski elektroprivredni sustav i jedan od prvih te vrste u svijetu. Upravo je u tome veliko značenje hidroelektrane Krka. 1903. izgrađena je druga hidroelektrana Jaruga, neposredno kraj prve, te je time prva dobila naziv Jaruga 1, a druga Jaruga 2. Hidroelektrana Jaruga 2 je zadnja hidroelektrana na području sliva rijeke Krke. Pozdrav Sarskog Vidikovca! Mnoge generacije prije nas svoju odjeću i razne tkanine izrađivali su na tkalačkim stanovima. Ide meni ovo.
Krka je postao nacionalni park 24. siječnja 1985. godine i sedmi je po redu nacionalni park u Hrvatskoj. Život Mlinara Šimuna nije lagan. Varaju se svi oni koji misle da je. Težak je život težaka. Jedan od brojnih razloga proglašenja područja rijeke Krke nacionalnim parkom nije samo njena ljepota ili vizura prostora, već upravo potreba zaštite i očuvanja tog vrlo osjetljivog ekosistema. Donesi mi bukaru. Evo ti bukara. Baš nam je lipo. Kruh ispod peke je spreman. Kuhinu treba počistiti. Zajedno je lakše. Drži me čvrsto. Drži to. Pažljivom posjetitelju neće promaći niti pjev slavuja, plivanje ilirskog klena, brze kretnje bjeloluške ili zaron ribarice, glasanje zelene žabe, let jastreba i razigrani ples maragdnih vretenaca i šarenih leptira. Zanimanje domaćih i stranih posjetitelja stalno raste. Razlog tomu je ljepota naše krške ljepotice.